Sav novac koji zaradite privlačenjem partnera u ekosustav ili prikupljanjem dividendi može se isplatiti. Isplate u DGU ekosustavu vrši se s vašeg partnerskog računa. U bočnom izborniku odaberite stavku povlačenje sredstava. Zatim unesite iznos od najmanje $100. Navedite način isplate povlačenja sredstava. Trenutno su dostupne 3 vrste, to su USDT u mreži ERC20, u mreži TRC20 i Perfect Money. U zadnjem odlomku morate navesti adresu novčanika za isplatu. Obratite pažnju na točnost unesenih podataka. Kliknite gumb Pošalji zahtjev i pričekajte. Zahtjev za povlačenje sredstava se obrađuje od 24 do 72 sata. Za pregled cijele povijesti povlačenja idite na karticu Povijest povlačenja. Ako svoju zaradu želite upotrijebiti za kupnju novih DGU dionica, odaberite povezani račun i prijenos između svojih računa u zaglavlju. U novom prozoru sustav će vam ponuditi slanje novaca sa vašeg osobnog računa na račun partnera, gdje u budućnosti možete kupiti paket dionica ili platiti trenutnu obročnu shemu. DGU vam također omogućuje slanje sredstava sa svojih računa drugim sudionicima projekta. Da biste to učinili u zaglavlju u odjeljku Povezani račun, kliknite na gumb Prijenos sredstava. Odaberite s kojeg računa želite slati sredstva. Unesite traženi iznos i naznačite šifru partnera. Šifra partnera je jedinstveni identifikator za svakog korisnika DGU ekosustava. Možete ga vidjeti na bilo kojoj stranici vašeg računa pored natpisa ID. Nakon što unesete ID partnera, možete dodati komentar, no to nije obavezno. Kliknite Poslati prijenos i vaš će partner odmah dobiti iznos na svoj osobni račun.